idemo, još ima vremena. Kao nas je bio strah, vjeruj mi, strah. Znali smo šta nam znači ta utakmica. Bili smo mi svjesni da nemamo pravo na kiks. Bosna i Hercegovina vodi 1:0. Deliri. Znaš da ti je otvorio vrata dženeta. Argentina, Marakana, vjerovatno ne može da bude ništa ljepše. To je jednostavno san. Logično ostajemo jedan od najvećih navijača za uvijek.